Dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halili u studiju za svoju novu pjesmu. Halil Ibrahim i Džejhan će ovoga ljeta objaviti novi singl. Halil Ibrahim Džejhan je zaslužio divljenje širom svijeta i svojom glumom i pjevanjem. U svojim intervjuima je govorio da su pjevanje i gluma za njega cjelina i da oboje ne može eliminirati iz svog života. Halil Ibrahim Džejhan pjevao je emotivne ljubavne pjesme na oproštaju Sirije Manit. Halil Ibrahim Džejhan, koji ima veoma emotivnu ličnost, ima mnogo kompozicija. Danas će Halil Ibrahim Džejhan ponovo nastupiti pred publikom sa novom pjesmom vlastite kompozicije. Kako se zove ova pjesma? Halil Ibrahim Džejhan ponovo se pridružuje muzičkom tržištu pjesmom za raskid. U ovoj pjesmi, koju je napisao za silu, on priča kako ga je ova razdvojenost ostarila i kako se ohladio od života. Da vidimo, radoznalo čekamo ovu pjesmu. U kojoj oblasti smatrate da je Halil Ibrahim Džejhan najuspješniji? Pjevanje ili gluma? Veliki pozdrav!